Poštovani gledatelji, pratite prvo ovotjedno izdanje dnevnog pregleda Kriptoversa. Odlično otvaranje u ponedjeljak nastavilo se i danas i Bitcoin je skočio iznad $66.000 na najvišu razinu od sredine 6. mjeseca. I to unatoč pogoršanju geopolitičkih prilika na Bliskom istoku i posljedično rastu cijena nafte. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Američki spot Bitcoin ETF-ovi ostvarili 5 uzastopnih dana neto priljeva, prvi puta nakon gotovo 3 mjeseca. Je li Clarity napokon pred vratima nakon vijesti da je predsjednik SAD-a pristao na etičke odredbe? Dok tržište slavi oporavak, geopolitičke napetosti ponovno podižu cijenu nafte, a Fed bi već u rujnu mogao razmotriti novo povećanje kamatnih stopa. Peter Brand tvrdi da Bitcoin još nije dotaknuo dno ciklusa i daje točan datum kada ga očekuje. Koliko je realan njegov scenarij i koje cjenovne razine predviđa, pogledajte u sljedećim minutama. A usput se registrirajte na Coinbase i osvojite 15 eura bonusa. Nemojte riskirati s Mika nelicenciranim burzama. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. Dakle, kao što rekoh, Bitcoin je ponovno iznad 66K s obzirom da je obnovljeni regulatorni optimizam ojačao raspoloženje na tržištu. Također, došlo je do povećanja aktivnosti na lancu i priljeva u američke spot ETF-ove. Pa krenimo redom. Američki je predsjednik, za sada još uvijek navodno, u ponedjeljak navečer pristao na odredbu o etičnosti u Clarity zakonu, uklanjajući tako glavnu prepreku za napredovanje prema glasanju u Senatu. Odredba bi ograničila predsjednika, potpredsjednika, članove kongresa i druge savezne dužnosnike u ostvarivanju profita od digitalne imovine dok su na dužnosti. Ako je ova informacija istinita, radi se doista o breaking news kategoriji, jer to znači da bi dio demokrata sada doista mogao dići ruku za Clarity i progurati taj krovni kriptozakon kroz Senat. Neke su informacije čak da bi glasanje moglo biti već ovaj tjedan, no za sada nema potvrde. Važno je napomenuti da se predsjednik SAD-a prošli tjedan sastao sa republikanskim senatorima kako bi razgovarao o etičkim odredbama zakona i vjerojatno je tu bilo nagovaranja koje čini se urodilo plodom. Ali ako se glasanje ponovno odgodi za period nakon kolovoške stanke kongresa, šanse za njegovo usvajanje znatno bi se smanjile zbog približavanja izborne kampanje za međuizbore ili ti midterms. Upravo zato mnogi smatraju da je sada možda posljednja velika prilika da SAD konačno dobije regulatorni okvir za digitalnu imovinu ove godine. Ako zakon dobije potrebnu podršku, slijedi još jedno glasanje u zastupničkom domu, a zatim i predsjednički potpis. Što se američkih spot BTC ETF-ova tiče, oni su zaključno s ponedjeljkom zabilježili 5 uzastopnih dana neto priljeva, što se nije dogodilo još od kraja 4. mjeseca. U tom je razdoblju u fondove ušlo oko $730 milijuna, čime je ponovno ojačano povjerenje institucionalnih ulagača. I iako analitičari upozoravaju da je tempo kupnje još uvijek preslab za potvrdu novog velikog bikovskog trenda, činjenica da se prodajni pritisak smanjuje svakako predstavlja pozitivan signal. Još jedna vijest koja bi također mogla imati pozitivan utjecaj na tržište dolazi iz stečajnog postupka FTX-a. Naime, 31. ovog mjeseca slijedi nova isplata vjerovnicima vrijedna oko $900 milijuna. Većina vjerovnika sada će ukupno dobiti više od 100% svojih priznatih potraživanja, no izraženih u američkim dolarima. Pitanje koje sada zanima tržište jest koliko će se tog kapitala ponovno vratiti u kriptovalute. Dio analitičara očekuje da bi barem dio sredstava mogao završiti u Bitcoinu i drugoj digitalnoj imovini, dok drugi upozoravaju da su brojni vjerovnici svoja potraživanja još ranije prodali investicijskim fondovima, pa stvarnog učinka na tržištu možda neće ni biti. A naravno i dalje je nužna doza opreza. Geopolitičke napetosti između SAD-a i Irana ponovno su u ponedjeljak pogurale cijenu Brent nafte iznad $91 po barelu, što povećava rizik od jačanja inflacije i potencijalno strože monetarne politike američkog Feda. Tržišta za sad procjenjuju da će kamatne stope ostati nepromijenjene krajem ovog mjeseca, ali svaki novi inflacijski pritisak mogao bi ponovno zakomplicirati situaciju za rizičnu imovinu poput kriptovaluta. Oprez je vidljiv i iz projekcija FedWatch alata za 9. mjesec, jer za taj termin postoji više od 50% šansi da federalne rezerve podignu kamate za minimalnih 25 baznih bodova.
a partner Cryptoversa je postao Coinbase. Ako ste u kriptu već neko vrijeme, znate da danas nije dovoljno samo kupiti određeni token ili coin, jednako je važno gdje i kako upravljate svojim digitalnim sredstvima. Coinbase je jedan od najpoznatijih kripto ekosustava i jedno od najtrgovanijih mjesta za kupnju, prodaju i upravljanje kriptovalutama. I ono što je sada najvažnije, Coinbase Luksemburg posluje pod MiCA regulacijom. Dakle, nema ograničenja trgovanja ili bilo kakvih limitacija korištenja. Ono što Coinbase izdvaja od većine konkurenata jest što je napravljen za različite razine korisnika. Ako ste tek na početku, aplikacija je jednostavna za korištenje. Možete istražiti više od 300 kriptovaluta, postaviti automatske kupnje, odnosno recurring buys, i postupno graditi svoj portfelj kroz vrijeme. Za korisnike koji imaju više iskustva, postoji napredni način trgovanja s dodatnim alatima, uključujući napredne grafikone i mogućnost detaljnijeg upravljanja transakcijama. Za korisnike pak koji aktivnije trguju postoji i Coinbase One, pretplatnički model koji kod jednostavnih kriptotrgovanja može omogućiti nula trading naknada unutar određenih limita, dok se spread i dalje primjenjuje. Ekosustav uključuje i self-custodial wallet za upravljanje vlastitim kriptom, kao i Coinbase Visa karticu za korištenje kripta u svakodnevnom životu. Ovdje moram navesti da Visa kartica nije MiCA regulirana, te ju vode Coinbase-ovi partneri. Ako još nemate Coinbase račun, novi korisnici mogu ostvariti bonus od 15 € nakon registracije i ispunjavanja potrebnih koraka, a link za registraciju se nalazi u opisu ovog videa. Dakle, iskoristite priliku, registrirajte se na Coinbase i uzmite tih besplatnih 15 €. A oprezan ostaje i tržišni veteran Peter Brand, koji je neuobičajeno za njega odredio točan dan u 2026. godini, kada očekuje da će Bitcoin dotaknuti dno ovog tržišnog ciklusa. Riskirat ću reći da ćemo dno dosegnuti 4.10., kaže Brand. Naravno, odabrati točan dan na tržište je težak, pa čak i besmislen zadatak, ali ovaj veteran tradinga već neko vrijeme čvrsto stoji pri svom predviđanju da će dno biti u 10. mjesecu. I tu nije sam. Dapače, velik broj analitičara složit će se s ovim tajmingom. Brand smatra da bi Bitcoin mogao pasti ispod $50.000 prije nego što se utvrdi ono što očekuje da će biti najniža vrijednost ciklusa. S pozitivne strane očekuje da će BTC dosegnuti vrhunac novog ciklusa iza 2029. s ciljanom cijenom između $250 i $300.000. A Strategy ovaj tjedan ponovno nije kupovao, ali ni prodavao Bitcoin, već je opet prikupio kapital putem svojih osnovnih MSTR dionica. I to konkretno $225 milijuna, čime su USD rezerve podignute na $3,2 milijarde. A čelnik kompanije Michael Saylor ponovno se osvrnuo na BIP 110 prijedlog i objavio tijekom vikenda opsežan esej od 110 točaka u kojem tvrdi da bi BIP 110 soft fork koji bi ograničio korištenje Bitcoin blockchaina za određene vrste podataka poput Ordinalsa, BRC20 tokena ili Runa, narušio neutralnost Bitcoin mreže i otvorio vrata budućim političkim intervencijama u protokol. Drugim riječima, prema Sayloru, predloženi lijek je opasniji od samog stanja. A kriptom su se ovih dana bavili i u Rusiji. Ruska državna duma održat će drugo i treće čitanje svog zakona o digitalnoj imovini, koji bi, ako se usvoji, na snagu stupio 1.9. Prijedlog zakona licencira burze, ograničava male ulagače na oko $3.800 godišnje i stvara pravni put za ruske tvrtke da plaćaju stranim partnerima u kriptovalutama, zaobilazeći tako zapadne sankcije. Bitno je napomenuti da ruska rublja ostaje jedina zakonita valuta za domaće transakcije. Korištenje kriptovaluta strogo je ograničeno na prekograničnu trgovinu, što je, kao što rekoh, ciljani odgovor na ograničenja pristupa SWIFT-u koja su uslijedila nakon sankcija iz 2022. Očekuje se da će trgovinski partneri poput Kine i Turske biti glavni neposredni korisnici. Za kripto zajednicu ovo je više od domaće ruske politike. To je priznanje da se digitalna imovina doista razvija u održivi alat za namirenje u nezapadnim koridorima. Ta naracija jača argumente za BTC kao neutralnu imovinu bez granica, posebno na tržištima koja se suočavaju s trenjem na tradicionalnim fiat tračnicama. A i u svijetu altova vrijedi izdvojiti nekoliko zanimljivih događaja.
Bitmain je dodatno povećao svoju Ethereum riznicu i sada kontrolira 5,77 milijuna Ethera, dok je većinu tih sredstava stavio u staking kako bi ostvarivao dodatne prinose. To dugoročno smanjuje količinu raspoloživog Ethera na tržištu, što naravno predstavlja pozitivan čimbenik za cijenu. Doduše, ovaj je puta Bitmain usporio i kupio svega 7430 Ethera, ali unatoč tome sve je bliže svom dugoročnom cilju držanja 5% ukupne ponude u svojoj riznici. Hyperliquid nastavlja ubrzano širiti svoj ekosustav te uvodi tržišta predviđanja koja će sami korisnici moći pokretati bez posebnih dozvola, čime projekt dodatno širi svoju funkcionalnost. Hyperliquid doista postaje životinja za sebe. Cardano je pak uspješno proveo Van Rossem hard fork. Osim što nadogradnja smanjuje troškove izvršavanja pametnih ugovora, posebno je zanimljivo da je prvi puta u povijesti mreže cijeli proces proveden isključivo putem decentraliziranog upravljanja zajednice, dakle bez izravne intervencije input-outputa. Treba spomenuti i Cardano bočni lanac Midnight, čiji je token doživio snažan pad nakon što su hakeri napali OneChain. Radi se o Cardano BNB cross-chain mostu, s kojeg su iscrpili 515 milijuna Night tokena. Night je nakon te vijesti zaronio 30% na novi all-time low od $0,015. I bilo bi to sve za danas. S Midnightom smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!